Također, sve ove malverzacije koje su se desile sa posudbom novca našeg župana i našeg predsjednika, našem koalicijskom partneru, a to se dešavalo još iz prošlog mandata, a sada je samo nastavljeno. Dakle, 13 milijuna kuna županijskih sredstava, apsolutno nitko od nas to nije znao. Nitko iz predsjedništva, nitko iz županijskog odbora. Također, kredit koji je dizan u suradnji sa županijom i sa županijskom upravom za ceste, a prebačeni su veliki novci, nemojte me držati za riječ, ali radi se o 20-30 milijuna kuna, također koalicijskom partneru, gdje ni štijaču nije nitko zabao, a tamo ispostavio situaciju i gdje danas radovi uopće nisu ni započeti, a tamo dovršeni, a sredstva uopće nitko ovdje ne znamo ko će i kako će vratiti. Dakle, radi se neki 30 milijuna kuna. Trenutno županijska uprava za ceste je u blokadi između 25 milijuna i 30 milijuna kuna, što isto nitko ne zna kako i na koji način će novci biti vraćeni.